samo malo. Da Josip prvo cvijeće. Ovo cvijeće. Da. Malo još. Oca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako biraše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruj njemu, Gospodine, i svjetlo vječna svjetla njemu, počiva u miru Božje. Ante s nama si. I Sina i Duha Svetog. Amen. Evo došli smo na grob našeg Ante Paradžika i njegovog sina Mislava. 21.9.1991. godine mučki je ubijen naš dopredsjednik Hrvatske stranke prava